Mislim da više volim zimu. Definitivno, zato što ne moram biti okupačem. Ćao svima, dobrodošli na ovaj kanal i još jedan novi video. Danas vas imam nešto malo drugačije, ali kruži već neko vrijeme. Okolo ljudi rade ovaj izazov, pitanja, kako god htjeli nazvati, ili se zove. Pitala sam vas na Instagramu sinoć da mi postavite neka zanimljiva ili pitanja. Znači, radi se o tome da mi postavite tipa računalo ili laptop pitanje i ja odgovorim što ja želim zabrati, to jest ja odgovorim ono što bih izabrala od tog dvoje. Tako da na tu foru ide. I moram priznati da ima jako puno pitanja i da su full zanimljiva. Neka ne znam još uvijek kako ću odgovoriti, jel se onak... Tako da idemo sad brzo otvoriti to. Imamo... I neke sam screenshotala koje ste mi u inbox poslali, tako da ćemo i to odgovoriti. Pa da ne duljim previše, lajkajte ovaj video ako vam se sviđa, pratite se na moj kanal ako još niste i krenimo s videom. Pišite kakve još izazove želite da radim ako ima nešto zanimljivo. Idemo na prvo pitanje, to je pas ili mačka. Znate da imam psa, tako da odabirem pas. Moj Miki je trenutno kod mame, doduše, ali i dalje. Iako obožavam i mace, jako. Slatko ili slano? Slano, definitivno. Meni je čips, ono, mislim, najbolji. Najbolja igrickalica, porok, sve, premda poješću ja sve. Knjiga ili film? Film, ne znam, nisam baš osoba koja će sjesti čitat nešto. Trenutno nemam baš ni previše vremena, ali ono, dobra knjiga da, ali uglavnom film. Ljeto ili zima? Mislim da više volim zimu. Definitivno, zato što ne moram biti tu kupačem. Moje obrazloženje. Čokolada ili čips? Čips, kao što sam malo prije rekla. Dobar make-up ili good hair day? Dobar make-up. Kosu uvijek mogu punđu povezati, to inače i radim. Voće ili povrće? Pa ne znam, iskreno volim jedno i drugo, ali mislim da bi više mogla bez... Bez povrća, mislim da bi mogla lakše izdržat, jer voće volim preko dana pojest. Kratka ili duga kosa? Duga kosa. Kava ili čaj? Kava, definitivno. Karijera ili obitelj? Mislim, obitelj je uvijek na prvom mjestu, tako da... Premda ne mislim da treba zanemarit ni jedna žena, niti bilo koji muškarac, bilo koja osoba. Mislim da se sve to može nekako uskladiti. Ljubav ili novac? Ljubav. Serija ili film? Serija. Obožavam serije, Netflix mi je na mobitelu, konstantno tražim neke nove, tako da serije obožavam. Ostati bez kave ili bez WC papira? Bez WC papira, ono, mogu se uvijek oprat. Kavu ne mogu nadoknaditi ni s čim. Ovo je moj prijatelj, inače, vrlo zanimljiva pitanja sad pisao. Ubit ću se. Jadranka Kosor ili Željka Markić? Ako moram baš birat, Kosor. Britney ili Kristina? It's Britney, bitch. Dijareja ili imam murluk? Znači, dijareja. Ma, murluk traje predugo i prestara sam za to. Dunja Jovanić ili Ena Luna? Obje pratim, ali Ena mi je nekako bliža. Tami ili Zorana? Zorana. JK ili Maja Berović? Maja Berović mi ima top pjesme u zadnje vrijeme, tako da pjesme ona definitivno, ali JK je JK. Marisol ili Esmeralda? Esmeralda. Organizacija WC-a ili organizacija kuhinje? Kuhinje. Sataraš ili ovsena kaša? Sataraš. Definitivno, obožavam sataraš. L'Oreal True Match ili Božoa Healthy Mix? Ovo je bitka stoljeća, nemam pojma, iskreno sad, mislim da trenutno Božoa Healthy Mix bih rekla, zato što ima jače prekrivanje, a lice mi je u kaosu. Benefit ili Too Faced? Benefit bih rekla. Imam više Benefit proizvoda, generalno, tako da eto. Štikle ili patike? Patike. Bronzer ili rumenilo? Bronzer, ono, sam da budem osunčana, rumenilo, ne znam. Mi ne treba toliko. Da li bih radije htjela da imaš moć da se možeš teleportirat ili da budeš nevidljiva? Teleportiranje definitivno, da mogu otići gdje hoću, onak, u tren oka. Kuhanje ili pranje prozora? Kuhanje, moram jest, pa ono. Osijek ili Valpovo? Pa ne znam, Valpovo će uvijek biti grad u kojem sam odrasla, tako da eto. Ali mislim da ne bih sad trenutno živjela tamo, jer mi je jednostavno zgodnije Osijeku biti. Šminka ili odjeća?
pa šminka. Nisam neki fashion guru, premda bih voljela to malo popraviti. Carmen ili sjenila? Pa sjenila. Uvijek mogu sjajilo staviti ili ništa. iPhone ili Android? iPhone. Ne znam, volim iPhone. Kamera mi je nekako na iPhoneu najbolja za slikanje šminke, tak da evo. Tekući puder ili puder u prahu? Tekući puder. Nekako bih, mislim, izdržala bez pudera u prahu, a puder u prahu sam mi apsolutno ništa ne znači. Dan ili noć? Ne znam, dan. Pink ili Rihanna? Rihanna. Priroda ili grad? Pa ne znam, podjednako mislim da volim jedno i drugo, premda ako baš moram birat, mislim da je to priroda prije. Ovog ima puno. YouTube ili Instagram? Ne znam, mislim da bih odabrala YouTube kad bih baš morala, ne znam, birat. Premda jako volim Instagram, pogotovo storije i komunikacije općenito, zato što je brža. Lip gloss ili ruž? Sjajla. Definitivno sam zasjajila u zadnje vrijeme. Pivo ili vino? Vino. Pivo ne volim zapravo. Trepavice ili highlighter? Isuse. Mislim da... ne znam, možda trepavice, zato što highlighter mogu preskočiti i staviti neki onako ovaj primer i puder i sve i onda ću se cijela sjajiti. Bi li radije osvojila na lutriji ili živjela dva puta duže? Posvojila na lutriji. Mislim da ne bih htjela živjeti toliko dugo. Jer onak, jedino ako ću biti mlada za uvijek, a vjerojatno ne. Tak da ona pol života bi očigledno bila prestara za išta. Kava u miru dok Patrik spava ili odmor spavanje dok on spava? Pa kava u miru, zato što volim pit kavu. Sin ili kćer, mislim, apsolutno mi je bilo sve jedno prije što sam rodila, a sad, znači, imam sina, tako da sin, ali definitivno mislim da je totalno sve jedno. Vikendica na moru ili kućica na planini? Mislim da bi odabrala vikendicu na moru, premda kućica na planini zvuči full romantično, ali onak, sjedim se svih horror filmova koje sam pogledala, onak, ne. Crna kosa ili plava kosa, do prije dvije nešto godine bih rekla odmah plava, ali sad sam za crnu, nekako, to je tamno smeđu, ne bih baš crnu. Make-up ili Tomislav? Ozbiljno, to je pitanje. Pa make-up. Zezam se, pa mislim Tomislav, ne znam, ovo ne mogu baš usporediti. Bi li prije bila na PR liste Jeffree Stara ili od Kylie Jenner? Jeffree Star. Mislim da on ima puno kvalitetnije proizvode. Highlighter ili konturiranje? Ne konturiram uopće, bronzer samo stavljam, tako da highlighter. Anastasia Beverly Hills ili Jeffree Star? Pa sad nemam puno uopće Anastasijinih proizvoda, ali mislim da su palete prekrasne. Jeffree Star imam, tako da odabrat ću Jeffree Star, ali bih voljela u skorije budućnosti imat i neke Anastasijine. Pišite mi ako vam je ovo zanimljivo, ne znam ili je ili nije, ali evo. Presvijetel ili pretaman puder? Mislim da bi prije uzela pretaman, zato što mogu korektorom posvijetliti, jer onak stavljam svijetliji korektor i to mi je nekako lakše. Kad stavim presvijetel puder, onda mi onak, dok ne stavim bronzer i sve je grozno. Premda i jedno i drugo se može popraviti. Idemo dalje. Kremšnita ili baklava? Ovo uopće nije borba nikakva. Kremšnitu skoro uopće ne jedem. Baklava je top. Nutella ili linolada? Nutella, zauvijek. Thriller ili komedija? Volim pogledati dobar thriller, ali za komediju sam uvijek, tako da komedija. More ili kontinent? More jedino za odmor, kontinent inače. Živjeti sama bez ikoga ili živjeti sa osmero djece koje samo vrište ili rade gluposti? Je li ovo uopće pitanje? Mislim da bi prije sama živjela. Skupa ili drugerijska šminka? Pa mislim, ne znam, stvarno. A ako bi morala birati, to bi bila skupa, zato što se bavim šminkanjem klijenata i nekako se očekuje da imaš skuplju šminku. Osijek ili Zagreb? Pa Osijek, ali Zagreb bi mi bio poslovno puno zgodniji. Kuća ili stan? To je dobro pitanje. Stan mi se sviđa zato što onak možeš živjeti na super lokacijama. Većina stanova ono je u centru, u nekom krugu, tako, na super pozicijama, a kuće su uglavnom na rubu gradova. Meni se osobno u Osijeku baš ne sviđaju lokacije gdje bi mogla biti mi kuća, tako da ono nisam baš... Premda kuća i terasa i dvorište su mi onak super, tako da ne bi se bunila ni biti u kući. Preniska i predebela ili previsoka i premršava? Ozbiljno. Previsoka i premršava, definitivno, jer već debela jesam, tako da bih voljela vidjeti kako je to biti premršava. Čega bi se prije odrekla?
Kave ili tortilje? Tortilje. Da biram da kuham sama ili da mi neko drugi kuha? Ovo uopće nije teško, naravno da mi netko drugi kuha. Da Patrik spava ujutro duže ili da mi Tomislav stalno čisti kuću? Ne, navikla sam se malo spavati, tako da slobodno bih Tomislavu prepustila da čisti sve. Pizza ili burek? Pizza. Bi li radije čitala misli ili točno predviđala budućnost? Ne znam. Mislim, nijedno ni iskreno ne bih htjela nijedno ni drugo. Ali ne bih htjela vidjeti šta je budućnost, šta se događa u budućnosti. To onak mi je nekako... Ne znam. Mislim da bi radije čitala misli. Rad od kuće ili rad u ustanovi? Od kuće? Puding ili sladoled? Sladoled. Puding ne volim baš. Teleportirati ili čitati misli? Mislim da sam govorila već na nešto slično. Teleportirati, voljela bi se teleportirati. To mi mislim valjda najbolje od svega. Predloženog do sad. Kućno vježbanje ili teretana? Nijedno. Mislim da je bolje u teretani vježbat, generalno. Ali ja uglavnom kod kuće vježbam. Što bih radije uzela da mi se ponudi? Knjigu napisanu o mom životu, od rođenja do smrti ili bogato nasljeđe? Bogato nasljeđe, zato što ne bih voljela znat šta će mi se dogoditi unaprijed, jer bih se bojala živjeti ono cijelo vrijeme kad bi znala šta me čeka. Onak, bilo bi mi to predosadno. Ne bi bilo smisla. More ili bazen? More. Glam ili natural makeup? Pa definitivno glam za Instagram, YouTube i slično, a natural je uglavnom svakodnevno ovako. Ne znam šta mi je, nešto sam prehlađena još uvijek. Crno ili bijelo vino? Mislim da crno u zadnje vrijeme, bijela sam prije onak pila. Doduše jedno i drugo ne pijem samo, čisto, nego onak miksam. Eventualno ako je neko slatko, full slatko, onda ću popit samo. Hrvatska ili Amerika? Pa Hrvatska. Voljela bih posjetiti Ameriku, ali ne znam baš bih li voljela živjeti tamo. Ne znam. Možda kad bih vidjela tamo uživo kako sve to izgleda, bi imala mišljenje. Lijeva ili desna obrva, ček. Desna. Tko mi je draži, Patrik ili Tomislav? Znači, ne znam što da kažem. Patrik je moje dijete i uvijek će biti, tako da kako god bilo, njega ću uvijek odabrat. Ali ne znam zašto bih uopće morala. Mislim da je to normalno i Tomislav je prije odabrao Patrika nego mene, halo. Ali ako ne moram birat, neću. Šetanje ili vožnja bicikla? Šetanje. Peglanje ili usisavanje? Usisavanje, ne volim peglat. Sarma ili ćevapi? To se ne može usporediti, ali sarma. NYX ili Essence? NYX. Ima puno više onako konkretnih stvari. E sad ću vam pročitati još neke. I sad nadam se da ovo neće predugo trajat, ali imam još neke full zanimljive. Ok, malu pauzu sam imala jer mi se baterija na mobitelu ispraznila, ugasio mi se. Tako da idemo dalje. Imam još neke full zanimljive, ovo su full teški. To mi na Instagramu postavila, možda sam i narcis, ne znam da li pratite, ali mi je postavila hrpu full zanimljivih ili pitanja. Sama do kraja života ili okružena dosadnim ljudima? Do kraja života. Mislim da bih bila prije okružena dosadnim ljudima jer biti sam cijeli život... Mislim da izludiš. Siromašna, sretna ili bogata, a nesretna? Mislim da bi uvijek sreću prije odabrala, tako da siromašna, a sretna. Ne tuširati se mjesec dana ili ne skidati šminku mjesec dana? Ovo je grozno, ja ne znam što je gore. Kad pomislim na licu, svaki dan nanositi šminku koju nisam prethodno ni skinula, znači to u zagradi, znači samo nadograđivati, ali ne skidati. Mislim da bi užasno bilo. Mislim da se prije ne bi tuširala mjesec dana. Ne znam, odvratno. Ne znam šta je gore. Čelava do kraja života ili frizura na lonac do kraja života? Čelava, imamo perike, imamo svega, tako da čelava. Provesti jedan dan u zimskoj odjeći u pustinji ili bikini na Antarktiku? Mislim da bi prije bila u pustinji u zimskoj odjeći, zato što je rak preko noći zima u pustinji, to je hladno, tako da bi mi bilo dobro preko noći barem. Zatvor 50 godina ili koma 20 godina? Mislim da bih prije bila u komi, zato što onak mislim da nisi svjestan, a u zatvoru 50 godina onak provest i svjestan biti tog vremena, mislim da bi se roknila. Više novca ili više vremena? Pa, ne znam. Mislim da bi mi više vremena donijelo više novca možda, ali više, prije bih htjela više vremena, mislim.
komunicirati sa životinjama ili pričati sve strane jezike. Ovo je full zanimljivo, ne znam. Voljela bih stvarno znati sve strane jezike. A s druge strane, to se onako, dobro, ne možeš naučiti sve strane jezike, to je onako, mislim da niko ne može znati sve strane jezike. Ali komunicirati sa životinjama bi bilo pre-cool. Ja obožavam životinje inače, tako da ne znam, ali mislim da bi mi više koristi bilo od pričanja stranih jezika, tako da to. Dobitak na lutriji ili živjeti duplo duže, to sam već imala, ali tako, lutrija. Poklon za rođendan ili novac za rođendan. Volim dobiti poklon, onak baš neki dobar poklon koji je ono osmišljen za mene. 7 dana bez interneta ili 7 dana bez mobitela. Bez interneta. Mobitel onak, mogu nazvat nekog barem ovak bez ičeg. Bez mobitela uopće, mislim da bi onak. Tako da biram 7 dana bez interneta. Preživjela bih. I to je to, mislim. Evo, nadam se da vam je to bilo zanimljivo. Ja još kavu nisam ni popila do kraja, zato što sam previše razmišljala. Tako da, evo, pišite ako imate još neke zanimljive stvari dolje u poruke na YouTube, u komentare, da pričamo. Hvala vam što ste gledali ovaj video, lajkajte ga obavezno i vidimo se u idućem. Šajam puzak. Ćao!